U organizaciji Prehrambeno-tehnološkog fakulteta kao sastavnica Osječkog sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti te Hrvatskog društva kemijskih inženjera i tehnologa održana je svečana akademija povodom 130. obljetnice rođenja velikog hrvatskog znanstvenika i nobelovca Lavoslava Ružičke. Rođeni Vukovarac Lavoslav Ružička svoje osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje stjecao u Osijeku, odakle se utisnuo u inozemstvo, gdje je napravio veliku istraživačku i znanstvenu karijeru koju je okrunio dobivanjem Nobelove nagrade za kemiju 1939. Kao prvi Hrvat koji je dobio to prestižno međunarodno priznanje. Osječkom svečanom akademijom Ružički u čast odana je dužna počast ovom velikanu čiji se izumi i danas u velike koriste u brojne znanstvene svrhe. Tribina o pravima potrošača održana je na Pravnom fakultetu u Osijeku i to ne slučajno s obzirom da će dio budućih pravnika u budućnosti zastupati ili savjetovati potrošača o njihovim pravima na ovom skliskom terenu. Naime, potrošač koji ne zna svoja prava postaje laka žrtva loše trgovačke prakse. Goruća problematika po tom pitanju kod nas vezana je za materijalne nedostatke proizvoda. Sve se češće potvrđuje kako su pogotovo tehnički proizvodi programirani na kvarenje te se kupce u pokušajima popravaka ili zamjena učestalo nastoji osujetiti. Bolje informirani potrošači tada traže pomoć stručnih službi. Osječko savjetovalište za potrošače pomaže građanima u ostvarenju potrošačkih prava, a koliko su uspješni potvrđuje i podatak kako nerijetko dnevno po desetke tisuća kuna građanima vrate u njihove novčanike. Upravo ti uspješno riješeni slučajevi služe kao dokaz ostalim potrošačima da se ohrabre, informiraju i sačuvaju od zamki. Javni događaj nazvan Public Power, održan ispred Belišćanske gradske uprave, bio je namijenjen prvenstveno najmlađima, ali i slučajnim prolaznicima. Cilj je bio predstaviti obnovljive izvore energije kao alternativni izvor kakvi bismo trebali puno više koristiti. Riječ je o zanimljivom načinu promoviranja projekata prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija, uz kojega su uz Belišće uključeni i općina Gorjani te grad Novi Sad. Belišćanski vratičarci i osnovnoškolci mogli su sami snagom svojih mišića proizvesti električnu energiju i to na vrlo jednostavan način, vrteći pedale na nešto neuobičajenom biciklu. Iako zabavan način, ujedno je vrlo ozbiljan jer je pokazao kako jedna osoba može proizvesti dovoljno energije za rad 5 do 6 LED žarulja ili pak 2 televizora. Zahvaljujući ovom projektu, Belišće će postaviti solarne elektrane na 5 zgrada u svom vlasništvu, infoploču i solarno stablo, revidirati akcijski plan energetske učinkovitosti te organizirati javna događanja poput ovog današnjeg. Završnom konferencijom projekta Transformacija novi pristup upravljanju zaštićenim i Natura 2000 područjima javnosti je predstavljena problematika upravljanja zaštićenim područjima i prirodnim resursima na koju sve više utječu različiti oblici pretjerane eksploatacije. Ovom prilikom predstavljeni su zaključci i preporuke namijenjene poboljšanju i većoj transparentnosti upravljanja zaštićenim područjima naših najvećih i najvažnijih rijeka. Poboljšanje upravljanja zaštićenim prirodnim područjima od izuzetnog je značaja jer i najmanja promjena može imati veliki utjecaj na bioraznolikost. Primjer je pretjerana hidroenergetska eksploatacija rijeka s karlovačkog područja, što je čak rezultiralo i nestankom određenih vrsti. U sklopu projekta predstavljena je i zelena pravna klinika, koja je uključila studente Pravnog fakulteta u Osijeku u svrhu jačanja pravne zaštite okoliša. Najbolja hrvatska nogometna reprezentacija napravila je veliki korak ka plasmanu na svjetsko prvenstvo što će se 2018. održati u Rusiji. U prvom susretu dodatnih kvalifikacija za svjetsko prvenstvo izabranici Zlatka Dalića su pred oko 30.000 navijača u zagrebačkom Maksimiru pobijedili selekciju Grčke rezultatom 4:1. Prvi pogodak postigao je iz opravdano dosuđenog 11-terca kapetan vatrenih Luka Modrić već u 13. minuti. Hrvatska je povećala vodstvo u 19. minuti sjajnim pogodkom Nikole Kalinića. Nakon što su Grci smanjili rezultatski zaostatak na 1:2 pogotkom Papastopoulosa u 30. minuti, Hrvatska je u nastavku susreta zapečatila vrijednu pobjedu pogocima Perišića i Kramarića. Uzvratni susret dodatnih kvalifikacija istih suparnika igra se u nedjelju 12. studenog u Ateni, a Hrvatska je u velikoj prednosti i gotovo je već jednom nogom zakoračila prema svjetskom prvenstvu u Rusiji 2018. Sutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U unutrašnjosti zemlje u prvom će dijelu dana biti niskih oblaka, a ponegdje i magle, drugi dio dana bit će ljepši uz više sunčanih razdoblja. Na kopnu će puhati slab jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu između 2 i 8 celzijevih stupnjeva, a najviše dnevne od 10 do 14 celzijevih stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj.